Dragi sestre i braćo, u središtu naše vjere je presveto trojstvo. Mi vjerujemo u jednoga Boga, u tri osobe, Oca, Sina i Duha Svetoga. Vjerujemo u Boga Stvoritelja, koji nas je na svoju sliku stvorio. A tu sliku grijeh je narušio, pa čovjek onda, nažalost, češće izgleda kao karikatura, nego stvarna slika Božja. Grijeh je također udaljio čovjeka od Boga. Vjerujemo u Isusa Krista koji je spasitelj, jer je radi nas ljudi, radi našega spasenja sišao s nebesa i postao čovjekom, kako bi premostio tu udaljenost između Boga i čovjeka, jer su se u njemu Bog i čovjek susreli. On je u isto vrijeme i pravi Bog i pravi čovjek. Bog je u Isusu sišao na zemlju, u Isusu Kristu čovjek je uzišao na nebo. Njega slijedeći i mi možemo do Boga. On nam je ujedno kao trajni lik Boži došao pokazati kako onu grijehom nagrđenu sliku možemo obnoviti, restaurirati, da bi iznova u svakomu od nas zabljesnula ona ljepota Božjega stvaranja, prave slike Božje. Vjerujemo i u Duha Svetoga Životvorca, koji daje životnu snagu u procesu obnove i putu zajedništva, darujući nam one svoje darove, kako bismo mogli božanski život u sebi obnavljati i u skladu s njim živjeti. Stoga je i svako naše čašćenje svetaca opravdano, moguće i razumljivo samo ako u njima slavimo presveto trojstvo. I doista, u svakom svecu mi častimo trojedinog Boga, u smislu da u svetoj osobi vidimo istinsku sliku Božju, vidimo biće koje je u susret prema Bogu i ostvarenju zajedništva s Bogom išla putem nasljedovanja Isusa Krista. Vidimo osobu koja je živjela vođena onim Duhom Božijim. Stoga je i naše slavlje svetaca dvostruke naravi. S jedne strane ih slavimo i želimo nasljedovati njihov način života na zemlji, a s druge strane častimo već njihovo postignuto zajedništvo s Bogom. Tako su nam sveci i uzor u življenju, jer želimo kao i oni postići taj cilj obnove slike Božje i postizanja zajedništva s Bogom, a s druge strane su nam zagovornici, jer vjerujemo da su već u zajedništvu s Bogom i mogu nas iz te blizine Bogu preporučiti, mogu nas kod Boga zagovarati. A to će biti više tim što ih više nasljedujemo, što idemo njihovim putem, jer onda nas mogu lakše razumjeti, jer su i sami prolazili put koji mi prolazimo, pa znaju gdje nam je teško, gdje padamo, gdje smo slabi i nemoćni i gdje nam je pomoć najpotrebnija. Mi danas slavimo svetoga Jeronima, stoga i ovo slavlje ima dvostruki karakter. S jedne strane, želimo vidjeti u čemu nam sveti Jeronim može biti uzor življenja, a s druge strane, želimo moliti njegov zagovor na tom putu. Vjerujem da je svima nama životopis svetog Jeronima barem donekle poznat, pa neću isticati previše njegovih biografskih podataka. Svakako, rođen je 340. godine u Stridonu, u Dalmaciji tadašnjoj, mjesto koje je danas enigma, ne zna se točno gdje, neki ga čak smještaju ovdje u riječko zaleđe. Školu je pohađao u Rimu, iako potječe od kršćanskih roditelja, kršten je tek u Rimu. Tamo je rado zalazio i u zajednicu kršćana, ali jednako tako i u mondeno i poprilično grešno društvo onoga vremena. A svoje krštenje shvatio je kao istinski početak jednog novog života, pa je započeo pokornički, asketski život. Obišao je i kršćanski zapad i kršćanski istok.
tražeći pravi način življenja. Tamo je na istoku zaređen za svećenika, da bi se vratio u Rim, bio papinski tajnik, te ponovno otišao u svetu zemlju i tamo provodio redovnički monaški život. I umro je u Betlehemu 420. godine. Većinu života posvetio je prevođenju svetoga pisma s izvornika hebrejskog i grčkog na latinski, odnosno govorni, popularni, pučki, vulgarni jezik, pa se taj prijevod i zove Vulgata. Što nam ovaj sumarni prikaz njegova života može kazati? Na što nas može potaknuti, nas koji živimo 1500 godina poslije njega? Ponajprije onu poruku koju je sam sveti Jeronim definirao, kad je kazao: kršćanin se ne rađa, nego postaje. On još dodaje: važnije je biti nego izgledati kršćaninom. Sestre i braćo, naše krštenje nije jamstvo ni našega spasenja, niti ispravnog načina življenja. Potrebno je, poput svetog Jeronima, biti spreman ono što vjeruješ i životom svjedočiti, po našim djelima i po našem življenju, a ne po našim riječima, treba se vidjeti naše kršćansko opredjeljenje. Čuli smo da je sveti Jeronim preveo sveto pismo na pučki jezik. I to je snažna poruka. Svetost ne smije ostati nešto strano, nešto nerazumljivo i daleko. Svetost se živi i svjedoči u svakodnevici, u svakodnevnim stvarima našeg odnosa i prema sebi i prema bližnjima i prema Bogu svjedočimo jesmo li ili nismo kršćani i opravdavamo svoje kršćansko ime. Opet nam sveti Jeronim može biti uzorom. Za njega suvremenici, a i sam je to priznavao, kažu da je imao najgori karakter među svim svecima. S jedne strane bio vrlo talentiran, živahne inteligencije, dobrog pamćenja, a s druge strane izrazito strastven, osjetljiv, pa ljubomoran čak i nepovjerljiv. On je to pripisivao podneblju iz kojega dolazi, u kojem je rođen, pa je često znao vapiti: oprosti mi Bože, Dalmatinac sam. To nam je također pouka. Potrebna je svijest o sebi, o svojoj snazi, ali i o svojim slabostima. Treba biti spreman talente koje nam je Bog darovao iskoristiti, a ne zakopati, uložiti za dobro svijeta. Jeronim je to učinio na veličanstven način, pokazujući da znanje i pobožnost idu skupa. Njegovo pisano djelo temelj je europske kulture, jer je omogućio uporabu latinskoga jezika kao jezika zapadne integracije. Zaslužan je za povezivanje antičke kulture sa zapadnoeuropskom civilizacijom, kao i približavanje riječi Božje svim narodima, da svatko može razumjeti riječ Božiju. Nije li onda apsurdno da upravo u naše vrijeme pokušaj vizionara poput svetog Jeronima da bogatstvo Kristove poruke pretoče u drukčiji jezični, disciplinski, liturgijski, institucionalni izričaj, samoprozvani čuvari predaje proglase odstupanjem od katoličke tradicije ili čak od katoličke vjere? Može li se slaviti svetog Jeronima, a ostati tako uskogrudan? I svakomu od nas sveti Jeronim darovao je neki talent. Pozvani smo primati Božju milost u ove naše glinene posude, a Bog običnu vodu naših darova može pretvoriti u vrhunsko vino svoje milosti, te njime napojiti ljude s kojima živimo dobrotom, pravednošću, ljubavlju, suosjećanjem i svim onim za čim čezne i žeđa današnji svijet. S druge strane, svijest o slabosti čovjeka čini poniznim, pa lakše prihvaća i tuđu slabost. Ne sudi joj, nego nastoji pomoći.
I mi trebamo biti svjesni i svoje slabosti, i svoje grešnosti, i svoje nedostatnosti, pa ćemo onda lakše prihvaćati druge, nećemo ih osuđivati, drugima ćemo pomagati, a i sami ćemo lakše pomoć prihvatiti. Postoji lijepa jedna legenda za koju sam siguran da ste već čuli, o svetom Jeronimu i lavu koji je ušao u špilju dok je on radio. Lav je naime imao trn u šapi, a sveti Jeronim se odvažio i bez straha izvadio taj trn. Lav je izlazio noću da bi se nahranio, a potom bi se ponovno vraćao k svetom Jeronimu. Kako krasna slika koja nam poručuje kako nema na svijetu onoga tko je toliko snažan i moćan da mu nikad ne treba pomoć drugoga. Ali jednako tako i poruka da nema naravi koja bi bila tako opasna ili opaka da je dobrota i ljubav ne može nadvladati. Iz Jeronimove molitve da mu Bog oprosti jer je Dalmatinac možemo još nešto naučiti, a to je svijest o pripadnosti određenom narodu, podneblju i kraju. Oni nas oblikuju. Sveto pismo slikovito govori da je čovjek sazdan od zemlje, ali ne bilo koje zemlje, nego one na kojoj je rođen. Na to treba biti ponosan, ne skrivati to i podcjenjivati, smatrajući kako je kod drugih sve bolje, ljepše i plemenitije, nego se truditi da upravo taj prostor i tu zemlju od koje si stvoren oplemeniš kršćanskim vrijednostima. U tom smislu je i ovaj pisac neupitnog autoriteta, sveti Jeronim i pravovjerni promicatelj katoličkog nauka, postao zaštitnik i hrvatskog identiteta. Naime, naši su preci, istina povijesno neodrživo, ali za nacionalno održanje tijekom povijesti jako bitno, svetog Jeronima proglasili i tvorcem glagoljice, i tako uspjeli sačuvati i oduprijeti se pokušajima Svete Stolice da svima nametne jedinstvenu latinsku liturgiju, upravo pozivajući se na Jeronimov autoritet, te smo tijekom stoljeća bili jedini narod zapadne crkve koji je bogoslavio na svome vlastitom jeziku. Zato smo Jeronima držali svojim. Jedan anonimni pisac glagoljaš iz 16. stoljeća piše: Jerolim je naš Dalmatin, on je dika, poštenje i slava i svitla kruna hrvatskoga jezika. S druge strane, sveti Jeronim i njegov životni put tražitelja istine, koji je obišao i istok i zapad, potiče nas da nikada ne budemo isključivi i zatvoreni u svoje vlastite misaone, jezične, vjerske i nacionalne okvire. Jeronim nas poziva da budemo otvoreni za druge, da čujemo njihov govor, približimo se njihovu načinu mišljenja, dopustimo im da se i oni nama približe, pa da u zajedništvu tražimo istinu, mir i pravdu, te zajedno gradimo ljudski, a onda tim što je ljudski, tim je i božanski ovaj svijet i život na zemlji. Drage sestre i braćo, danas radosno i svečano častimo svetog Jeronima. No ovo slavlje ne smije ostati tek jednodnevni odmak od svakodnevice. Naprotiv, ono nas treba potaknuti da vjeru živimo u svakodnevici, potvrđujući svojim djelima, a ne riječima, svoj kršćanski identitet. Činit ćemo to odustajući od svojih slabosti, a tolerirajući tuđe, tako što ćemo svojom dobrotom nadvladavati lavovske naravi onih koje smatramo zlim i opasnim, privodeći Bogu ljude Kristovim putem otvorenosti i razumijevanja, svjesni da je svaka osoba slika Božja, i zato gledajući u svakom čovjeku, a osobito onom patniku, svoju sestru i brata, pa ćemo znati s njima onda dijeliti i radosti i žalosti. Ako tako budemo živjeli, onda nam neće nedostajati ni ona druga dimenzija današnjeg slavlja, a to je zagovor svetoga Jeronima. Amen.
pozdravljamo sve s one strane.